hrvatskoj književnoj riječi i srodnim i susjednim književnostima, ali i društvenim prilikama, bilo ranije njegovano ili se pokorilo ili u obodobnom vremenu koliko je i kako čuvano i zapostavljeno. Dakle, ili da je čuvano ili da je na neki način zaobilaženo, mi danas možemo s metodičke strane, dakle, prići, postavljati ona pitanja koja je otprilike, rekao bih, Mato Krističević u Enchiridonu, da se na neki način osvrćemo na slijed vremena, dakle sve ono što je bilo, ali da s punom ljubavlju možemo i odanošću prenijeti potomstvu one, rekao bih, pretke koji su upravo namnuli takvu baštinu, pa je taj iskon do današnjih ishodišta u poveznici upravo važan da se prema potomstvu iskaže ona čustina, da čovjek, ako ćemo i po glagoljičkim slovima, nije daleko č od c, dakle čovjek i crv nisu daleko, prema tomu i baština može potpast pod crvotočinu ukoliko joj ne dadnemo stanovite, služimo se Vlatkom Pavletićem, dakle onim kredom živosti, ako ne pokrinemo nešto od različitosti da ne bude u nestajanju. S te dakle, metodičke strane možemo postaviti pitanja odmah s početka, dakle, a ona su elementarna, koliko trebamo znati o domaćem književnom nasljeđu. Pritom ovo predavanje može biti samo skica za priču o pogledu na nasljeđe, no vrijednost nasljeđa pa i svi činjenični podaci o njoj gotovo da me povlače prema inzualisti Joji Ricu koji je u svojoj pjesmi Povijest moga naroda izrekao dvostih brazgotine i ožiljci zemljovid moje domovine.